Od danas do 18. ožujka provodit će se ciljane aktivnosti vezane uz sigurnost prometa na cestama i to nadzor korištenja sigurnosnog pojasa tijekom vožnje. U srijedu 14. ožujka policija će provesti akciju nadzor korištenja sigurnosnog pojasa u kojoj će sankcionirati ciljane prekršaje nekorištenja sigurnosnog pojasa i dječje sjedalice. Kazalište Marina Držića ovog tjedna na programu nudi mnoštvo događanja, a osim dramskog repertoara Pjerina 16. ožujka i Švedske šibice 18. ožujka, u goste također dolazi talentirana mlada kantautorica Ivana Pezo, koja će koncert izvesti 17. ožujka u 20 sati. Turistička zajednica grada Dubrovnika u suradnji sa Županijskom gospodarskom komorom organizira u četvrtak 15. ožujka s početkom u 16 sati 5. forum obiteljskog smještaja. Forum je namijenjen novim i postojećim privatnim iznajmljivačima, a besplatni program obuhvaća različita predavanja o rezultatima i daljnjem razvoju obiteljskog turizma u Republici Hrvatskoj, stanju obiteljskog smještaja u Dubrovniku te o poreznom položaju pružatelja smještaja u domaćinstvima. Sutra na programu Dubrovačke televizije ne propustite pogledati emisiju Drugi kantun u kojoj ćete imati prilike saznati nešto više o arhitektonskoj fotografiji. Sve ove i ostale vijesti pratite na našoj internet funjestri.